jer ovdje prije par mjeseci je pokušala, dolazimo do pokušaja izborne prevare, odnosno izborne krađe. Ovaj put se krađa ne dešava na policijskom brodu, niti je 97. godina. Ovaj puta se pokušava utjecati na birače otoka Vira, upravo iz ove institucije preko puta nas. Na stotine ljudi koji nemaju apsolutno nikakve veze s otokom Virom je u proteklih par mjeseci prijavljeno i promijenilo je prebivalište i prikazuju da su to stanovnici otoka Vira. To su sve fiktivni glasači koji žele utjecati na izborni rezultat sada na ovim lokalnim izborima. To su birači koji nemaju apsolutno nikakve veze sa Virom, niti imaju ikakvih doticaja sa Virom. Ova institucija preko puta nas trebala bi biti revna u provjerama takvih građana i takvih osoba koje imaju namjeru očito sudjelovati u prevari, u izbornoj prevari. Ova institucija preko puta nas trebala je biti revna isto onako kako je bila u proteklim izbornim ciklusima 2013. i 2017. godine, kada su provjeravali oporbene vijećnike i kada su provjeravali i naše kandidate za načelnika. Mi inzistiramo i od danas svaki dan ćemo u ovoj policijskoj postaji predavati stotinjak imena i prezimena osoba koje žive na fiktivnim adresama. To su osobe koje su prijavljene na adresama u objektima koje uopće nisu adekvatne za stanovanje. To su osobe kojih ima po 15-20 i naravno svi su različitih imena i prezimena. Upravo zbog toga Vir ima preko 5000 glasača. To je skandalozno, to je apsurd i to je nevjerovatno. I mi ćemo ukazivati od današnjeg dana pa sve do samog dana izbora na takve fiktivne birače. Isto tako, kako ćemo ukazivati na ove koji se sada prijavljuju u Vir da bi ostvarili pravo glasa, tako ćemo i poslije izbora pratiti odljev tih fiktivnih birača koji će se vraćati ponovo u svoja mjesta u kojima zapravo i živu. Upravo zbog nečinjenja ovih institucija preko puta nas, one su potakle da se to nasilje nastavi dešavati. Da su sankcionirale gospodu koje su prvi puta ozlijedile gospođu Željku Crnjak, do ovoga napada nedavnoga ne bi ni došlo. Međutim, svojim neradom, svojom nebrigom, oni su nasilnicima dali vjetar u leđa da svoje nasilje nastavu provoditi kako nad općinskim vijećnicima, tako i na stanovnicima otoka Vira. Situacija je jako ozbiljna, situacija je jako napeta, ovo sve što se dešava na Viru je katastrofa i institucije moraju reagirati. Institucije moraju početi provoditi zakone Republike Hrvatske i moraju reagirati kako na nasilje, tako na fiktivne birače, tako na kriminal i na sve ono što se dešava. Upravo zbog njihovog nerada i njihove nebrige jedina šansa da mi pokušamo to promijeniti u svojoj sredini je dolazak na vlast i to će biti, uvjeravam vas, u prvom krugu sada na ovim lokalnim izborima. Evo, hvala vam lipa.